Bio je kišovit četvrtak poslijepodne u ožujku u Zagrebu. Sitna kiša padala je na kaldrmu gornjeg grada, a ja, Stjepan Kovačić, 82 godine, hodao sam hodnicima Županijskog suda u Zagrebu još uvijek čvrstim koracima, iako mi je srce kucalo nepravilno. Moj sin Marko hodao je pored mene, ali ne sa mnom. Razlika je bila suptilna, ali bolna. Njegove oči izbjegavale su moje, fiksirane na mobilni telefon koji nije ispuštao ni na sekundu. Sudnica je mirisala na staro drvo i prastare dokumente. Sudac, čovjek premlad da razumije težinu godina, listao je spise postupka. Postupak lišavanja poslovne sposobnosti. Moj vlastiti sin htio me proglasiti nesposobnim za upravljanje svojim životom i imovinom. Kamena kuća na Tuškancu, koju sam kupio nakon 45 godina rada kao vlasnik brodogradilišta u Rijeci, vila na Hvaru u Starom gradu, 4 stana koje još uvijek iznajmljujem na Cvjetnom trgu. Sve to je on htio upravljati. Marko je namjestio svoju skupu kravatu od onih koje koštaju više od prosječne plaće i počeo govoriti. Njegov glas imao je onu proračunatu hladnoću odvjetnika koji uče odvajati osjećaje od posla. Ali on nije bio odvjetnik. Bio je moj sin, moj jedinac, nakon što su se moje kćeri Ana i Petra preselile u Split i Dubrovnik. Časni sude, moj otac više nije u stanju upravljati obiteljskom imovinom, zaboravlja račune, miješa termine, vjeruje bilo kome. Svaka riječ bila je ubod noža. Gledao sam ga pokušavajući pronaći nešto od dječaka kojeg sam vodio na ribolov na Plitvička jezera nedjeljom. Tada je to rekao. Okrenuo se prema sucu, potpuno ignorirajući moje prisustvo, kao da sam stari namještaj nakupljen u kutu sudnice. I rekao sa zastrašujućom prirodnošću: stari samo smetaju časni sude, netko s energijom mora preuzeti uzde prije nego bude prekasno. Sudac je podigao obrve, iznenađen grubošću izjave. Osjetio sam kako se svijet vrti u usporenoj snimci, kao da je netko isključio zvuk oko mene. Stari samo smetaju. 5 desetljeća odgajanja, obrazovanja, plaćanje privatne gimnazije, ekonomski fakultet u Zagrebu, stan kad se oženio. Stari samo smetaju. Nisam rekao ni riječ. Sudac je zakazao novo ročište za 30 dana, vrijeme da predstavim svoju obranu. Marko je izašao prvi, već na telefonu s nekim, vjerojatno s Ivanom, svojom ženom, onom koja me nikad nije voljela od prve obiteljske večere. Ostao sam sjediti još nekoliko minuta na toj tvrdoj stolici, gledajući požutjele zidove suda. Sudski službenik došao je pitati je li sve u redu. Odgovorio sam da jest, ali bila je to laž. Taksi koji me vozio kući kao da je plovio usporeno ulicama Zagreba. Taksist je pokušao započeti razgovor o Dinamu, ali ja sam mogao čuti samo odjek te rečenice. Kad sam stigao kući, Milka je bila na terasi kao i uvijek. Milka Jurić, 61 godina, rodom iz Slavonije, iz Đakova, radila je za mene točno 20 godina. Počela je kao kućna pomoćnica dok je moja žena Ljubica još bila živa. Nakon što je Ljubica umrla prije 11 godina, Milka je prirodno preuzela brigu o kući i o meni. Milka je odmah primijetila da nešto nije u redu. Imala je taj dar čitanja ljudi, posebno mene. Gospodine Stjepane, blijedi ste, skuhat ću vam čaj od kamilice. Zadržao sam njezinu ruku kad je prolazila pokraj mene. Milka, moram razgovarati s vama, ali prvo nazovite javnog bilježnika Matića. Petar Matić bio je moj bilježnik 35 godina, čovjek od povjerenja koji se brinuo o svim mojim poslovima još od vremena kad je zagrebački Donji grad bio pun malih obrtničkih radnji. Dok smo čekali Matića, ispričao sam sve Milki. Slušala je u tišini, njezine smeđe oči ispunile su se ogorčenjem koje je pokušavala sakriti. Gospodin Marko je oduvijek bio takav, gospodine Stjepane. Od malena, gospođa Ljubica, Bog joj dušu prosti, uvijek je govorila da ima suho srce. Bilo je istina. Ljubica je poznavala našeg sina bolje od mene. Ja sam uvijek bio zaslijepljen ponosom što imam sina koji će nastaviti obiteljsko ime.
Matić je stigao za manje od sat vremena. Nosio je smeđukožnu torbu ispod ruke i onaj ozbiljan izraz nekoga tko je sve vidio u životu. Sjeli smo nas troje u blagovaonicu, istu onu gdje se godinama ranije cijela obitelj okupljala na nedjeljni ručak. Sada je bila samo teška tišina i otkucavanje starog zidnog sata. Stjepane, vi imate punu poslovnu sposobnost. Bilo koji medicinski pregled to će potvrditi, ali razumijem da želite poduzeti mjere. Matić me dobro poznavao. Tada sam donio odluku koja će promijeniti sve. Petre, želim sve prenijeti na Milku. Sve. Kuću, vilu na Hvaru, stanove, bankovne depozite. Sve. Milka je skoro ispustila šalicu kave koju je držala. Gospodine Stjepane, ne možete to učiniti, ne mogu to prihvatiti. Ali moja odluka je bila donesena. U 20 godina Milka je bila više obitelj za mene nego moja vlastita krv. Njegovala je Ljubicu u zadnjim mjesecima s predanošću kakvu ni moje kćeri nisu imale. Brinula se o meni kad sam operirao žučni mjehur, kad sam imao upalu pluća, kad me samoća nakon Ljubičine smrti skoro pojela. Matić je objasnio da je to moguće, ali moramo djelovati brzo. Darovni ugovor s doživotnim plodouživanjem za mene. Nastavio bih živjeti u kući, uživati sve, ali Milka bi bila zakoniti vlasnik. I još nešto, rekao je Matić, možemo uključiti klauzulu neotuđivosti i nezapljivosti. Tako, čak i ako pokušaju osporiti, bit će gotovo nemoguće. Milka je tiho plakala, ponavljajući da ne zaslužuje toliko. Uzeo sam njezine ruke ogrubnjele od rada. Milka, vratili ste mi dostojanstvo kad mi je bilo najpotrebnije. To je neprocjenjivo. Ostatak poslijepodneva proveli smo organizirajući dokumente. Matić je nazvao javnobilježnički ured, dogovorio sve za sutra ujutro rano. Milka je inzistirala da pripremi moje omiljeno jelo za večeru, pašticadu kako samo ona zna napraviti, s tim savršenim dodirom lovorovog lista i prošeka. Jeli smo u tišini, ali bila je to ugodna tišina, ona koja postoji samo između ljudi koji se razumiju bez riječi. Te noći, ležeći u krevetu gdje sam spavao s Ljubicom 54 godine, nisam mogao prestati razmišljati o ironiji situacije. Marko se uvijek žalio da dajem previše pažnje zaposlenima. Tata, tretirate te ljude kao da su obitelj, govorio je s prezirom. Sada će ti ljudi doslovno biti vlasnici svega što je on žudio. Sljedećeg jutra, u petak, probudio sam se uz pjev kosova u vrtu. Milka je već pripremila doručak, svježi kruh iz pekare ispod, šunka s Krka, sir iz Paga, jaka kava kakvu volim. Bila je nervozna, mogao sam vidjeti po rukama koje su lagano drhtale dok je ulijevala kavu. Gospodine Stjepane, razmišljala sam cijelu noć. A što ako se pokajete? Što ako vaša obitelj... Prekinuo sam je. Milka, moja prava obitelj je ovdje za ovim stolom. Ostali su samo ljudi koji dijele moju krv. Otišli smo u javnobilježnički ured na Ilici. Javni bilježnik, gospodin Babić, poznavao me desetljećima. Bio je iznenađen veličinom transakcije, ali nije postavljao pitanja. Milka je potpisala dokumente drhtavom rukom. Kad smo izašli iz ureda, bila je službeno vlasnica imovine procijenjene na više od 8 milijuna kuna. Ali s jednim uvjetom. Imao bih doživotno plodouživanje svega, a ona se obvezala nastaviti brinuti se o meni do mojih posljednjih dana. Ručali smo u Dubravkinom putu, u starom dijelu grada. Milka nikad nije bila u takvom restoranu. Naručila je vodu i rekla da nije gladna, ali inzistirao sam da naruči što želi. Na kraju je izabrala zagrebački odrezak. Jela je s prirodnom elegancijom koju neki ljudi imaju od rođenja, bez obzira na društvenu klasu. Razgovarali smo o banalnim stvarima. Uskrs koji se približava, večernje vijesti, proljeće koje kasni, ali ispod te prisilne normalnosti oboje smo znali da smo upravo stvorili potres koji će potresti obiteljske strukture. Marko je sve otkrio sljedeći utorak. Pojavio se u kući u 2 popodne, lupajući na vrata s nepotrebnom silom. Milka je otišla otvoriti, a on je ušao kao uragan.
Gdje je moj otac? Viknuo je crven od bijesa. Bio sam na terasi, čitao jutarnji list. Mirno sam ustao kad se približio. Tata, što si učinio? Bilježnik me nazvao zbog isprava koje sam tražio. Sve je na ime ove služavke. Riječ služavka izašla je iz njegovih usta kao uvreda. Milka je ostala dostojanstvena, stojeći na vratima dnevnog boravka, ne dajući se zastrašiti. Marko, sjedni, razgovarajmo kao civilizirani ljudi. Ali bio je izvan sebe. Civilizirano? Dali ste sve strankinji, ovo je prijevara. Ona vas je manipulirala. Poništit ću ovo, dokazat ću da niste pri zdravoj pameti. Milka je odgovorila s mirom koji me iznenadio. Gospodine Marko, vaš otac je savršeno lucidan. Svi medicinski pregledi koje smo obavili prošli tjedan to potvrđuju. Neurolog, psihijatar, gerijatar. Imam sve potvrde. Vaš otac je donio svjesnu odluku. Marko ju je pogledao kao da je prvi put vidi. Vi ste sve ovo isplanirali, zmijo. Iskoristili ste njegovu starost. Ustao sam. S 82 godine još uvijek sam bio viši od svog sina. Marko, rekao si da stari samo smetaju. Pa dobro, ovaj starac više neće smetati tvom životu. Milka se brinula o meni i tvojoj majci s više ljubavi nego što si ti pokazao u cijelom svom odraslom životu. Zaslužuje sve što sada ima. Marko je izvukao telefon, vjerojatno da nazove svog odvjetnika. Ovo neće tako ostati. Osporit ću ovu darovnicu, dokazat ću da je bilo mane volje. Matić, kojeg sam upozorio da će Marko doći, stigao je u tom trenutku. Nosio je fascikl s kopijama svih dokumenata. Marko, vaš otac je sve učinio po zakonu. Medicinski pregledi koji potvrđuju punu sposobnost, vjerodostojni svjedoci, javnobilježnička isprava i još. Uključili smo specifičnu klauzulu o mogućim obiteljskim osporavanjima. Vaš otac je snimio video u prisutnosti 3 svjedoka, objašnjavajući svoje razloge. Možete pokušati, ali potrošit ćete bogatstvo na odvjetnike uzalud. Marko je pogledao svakog od nas. Njegovo lice prešlo je od crvenog bijesa do bijelog shvaćanja. Izgubio je ne samo imovinu, već je izgubio mnogo prije. Izgubio je u trenutku kad je odlučio vidjeti oca kao teret umjesto kao blagoslov. Požalit ćete zbog ovoga, rekao je izlazeći. Bio je to posljednji put da sam ga vidio osobno. Sljedeći tjedni bili su napeti. Marko je pokušao sve. Mobilizirao je sestre koje su došle iz Splita i Dubrovnika. Održale su obiteljski sastanak bez da su me pozvale, zatim su se sve zajedno pojavile u kući. Ali kad su vidjele dokumente, kad su čule moje razloge, kad je Milka pokazala bilježnice gdje je bilježila svu medicinsku njegu, sve recepte, sve trenutke kad je bila prisutna dok su one bile odsutne, tišina je bila rječita. Ana, moja starija kći, prva je razumjela. Tata, učinili ste ono što ste smatrali ispravnim. Milka je uvijek bila dobra prema vama. Zatim je zagrlila Milku i šapnula, brinite se o njemu, što me dirnulo. Petra je otišla bez pozdrava, solidarna s bratom u njegovoj ogorčenosti, ali Ana je ostala na ručku. Jeli smo nas 3 i prvi put nakon godina osjećao sam da zaista imam kćer za stolom. Postupak lišavanja poslovne sposobnosti je odbačen. Sudac je, nakon što je vidio medicinske potvrde i uzeo moju izjavu, zaključio da nema pravne osnove da me proglasi nesposobnim. Marko se nije pojavio na završnom ročištu. Poslao je samo svog odvjetnika, koji se činio neugodno zbog cijele situacije. Kad sam izašao iz suda, istog onog gdje sam čuo da stari samo smetaju, osjetio sam lakoću kakvu nisam doživio godinama. Milka se postupno mijenjala. Ne arogantno, već s novim samopouzdanjem. Zaposlila je pomoćnicu za teže kućanske poslove, pouzdanu djevojku po imenu Ivana, počela je učiti, položila maturu kao odrasla osoba, upisala se na tečaj za njegovateljicu. Želim se brinuti o vama s više znanja, rekla je. Nedjeljom poslijepodne, kad je vrijeme dopuštalo, sjedili bismo na terasi i igrali šah, kao što sam činio s Ljubicom. Vila na Hvaru, koju je Marko toliko želio, Milka ju je ponovno učinila produktivnom.
Zaposlila je kompetentnog upravitelja, posadila novi maslinik, instalirala moderan sustav navodnjavanja. Stanove na Cvjetnom trgu zadržala je u najmu, ali sada s novim, pravednijim ugovorima. Novac koji je dolazio mudro je ulagala, uvijek me konzultirajući, uvijek transparentna u svakoj odluci. Jednog dana, otprilike 1,5 godine kasnije, Marko je poslao svoju kćer, moju unuku Luciju, s porukom. Milka ju je toplo primila, napravila štrudlu s jabukama koju je djevojka obožavala od djetinjstva. Lucija je bila neugodno, očito ispunjavajući misiju koju nije htjela. Djede, tata pita hoćeš li se predomisliti. Kaže da je naučio lekciju. Uzeo sam ruku svoje unuke. Draga moja, reci svom ocu da mu opraštam, ali da su donesene odluke nepovratne. I reci mu također da ćeš uvijek biti dobrodošla u ovoj kući. Lucija je počela redovito dolaziti. Prvo potajno od oca, zatim otvoreno prkoseći njegovoj zabrani. Milka ju je tretirala kao unuku koju nikad nije imala. Učila ju je recepte, slušala njezine tinejdžerske priče, davala savjete o dečkima. Promatrao sam njih dvije i razmišljao o tome kako život ima čudne načine reorganiziranja obitelji. Jedne večeri u prosincu, dok je zagrebačka zima popuštala i božićne lampice osvjetljavale Ilicu, Milka mi je donijela novost. Primljena je na studij sestrinstva na Zdravstvenom veleučilištu u Zagrebu. Sa 61 godinom ostvarila bi san koji joj je siromaštvo uskratilo u mladosti. Ali ne brinite, gospodine Stjepane, studirat ću navečer, tijekom dana nastavit ću se brinuti o vama. Zagrlio sam je, dirnut. Milka, više se ne morate brinuti o meni iz obveze, nasmiješila se. To nije obveza, gospodine Stjepane, to je zahvalnost i ljubav. Marko je pokušao zadnji adut. Pojavio se na mom 83. rođendanu s Ivanom i tortom. Milka ih je primila ljubazno, poslužila kavu, zadržala dostojanstvo koje je uvijek imala. Marko je bio drugačiji, mršaviji, preuranjeno sjeda kosa. Odvjetnički ured koji je otvorio mojim novcem godinama ranije nije dobro išao. Ivana je bila vidljivo neugodno. Kad je Milka izašla po još kave, Marko se približio. Tata, pogriješio sam. Jako sam pogriješio. Ne možemo li opet biti obitelj? Pogledao sam svog sina i vidio nepohlepnog čovjeka koji je pokušao da me liši poslovne sposobnosti, već dječaka kojeg nisam znao odgojiti da cijeni ono što je zaista važno. Marko, uvijek ćemo biti obitelj, ali obitelj nije o novcu ili imovini. Radi se o prisutnosti, brizi, poštovanju. Milka me to naučila. Spustio je glavu. A imovina, bio sam iskren, imovina ima novu vlasnicu. I to je bila najbolja odluka mog života. Ivana je povukla Marka da odu. Prije izlaska pogledao je Milku koja se vraćala s poslužavnikom za kavu. Brinite se dobro o njemu, rekao je, i bilo je iskrenosti u njegovom glasu. Milka je jednostavno odgovorila, uvijek sam se brinula, gospodine Marko, uvijek sam se brinula. Život je nastavio. Milka je diplomirala s odličnim uspjehom. Na dan diplomiranja bio sam u prvom redu, plješćući stojeći. Ana je došla iz Splita za tu priliku. Čak je i Lucija bila tamo, već studentica medicine. Obitelj koja se formirala oko tog blagovaoničkog stola bila je drugačija od one koju mi je dala krv, ali bila je autentična u svojoj naklonosti. 2 godine kasnije, jednog travanjskog jutra tijekom Uskrsa, probudio sam se slab. Milka, sada diplomirana medicinska sestra, prepoznala je znakove prije nego što sam išta rekao. Idemo u bolnicu, gospodine Stjepane. Imao sam blagi srčani udar. Ništa ozbiljno, ali dovoljno za uzbuđenje. Marko se pojavio u bolnici, iskreno zabrinut. Došle su i Ana i Petra, ali ona koja je ostala uz mene noć i dan bila je Milka. Tijekom oporavka imali smo puno vremena za razgovor. Milka mi je ispričala cijelu svoju priču. Otac koji je umro mlad, majka koja je sama odgojila 9 djece u Đakovu, žrtve za preživljavanje. Kako je morala napustiti školu da bi radila, kako je izgubila zaručnika u prometnoj nesreći, kako je odlučila da će briga o drugima biti njezina životna misija.
Dali ste mi više od materijalnih dobara, gospodine Stjepane. Dali ste mi dostojanstvo, obrazovanje, budućnost. Kako se ne bih mogla brinuti o vama? Marko je počeo redovito posjećivati, bez skrivenih namjera, samo kao sin. Dovodio je Luciju, ponekad je dolazila i Ana. Milka je sve primala s istom milošću, pripremala jela koja je svatko volio, stvarala kućnu atmosferu koja se dugo izgubila. Malo po malo, Marko i Milka razvili su međusobno poštovanje. On je prepoznao u njoj predanost koju on nije imao. Ona je vidjela u njemu ranjenog sina koji je trebao oprost. Jedne nedjelje poslije podne svi smo bili okupljeni na ručku. Marko, Ivana, Lucija, Ana s mužem i djecom. Čak je i Petra došla. Milka je pripremila pravu gozbu, janjetina ispod peke, crni rižot, rozata, sva dalmatinska kuhinja u svojoj slavi. Marko je podigao čašu malvazije. Želim nazdraviti za Milku koja je naučila ovu obitelj pravom značenju riječi briga. Svi su nazdravili. Milka je diskretno plakala. Nakon ručka, dok su svi razgovarali na terasi, Marko me odvukao u stranu. Tata, sada razumijem. Niste me kaznili, naučili ste me. Milka je zaslužila svaku lipu, svaki kvadratni metar. Ona je više vaša kći nego što sam ja ikad bio vaš sin. Zagrlio sam svog sina i prvi put nakon godina bio je to pravi zagrljaj. Danas, sa 87 godina, još uvijek živim u istoj kući na Tuškancu. Milka je sagradila malu kuću u dnu vrta gdje živi s Ivanom, za koju smo otkrili da joj je nećakinja. Ali provodi dane sa mnom, sada ne više kao njegovateljica, već kao kći koju sam odabrao. Marko dolazi na večeru svaki petak navečer. Donosi vino, Milka kuha, razgovaramo o svemu i ničemu. Stanove na Cvjetnom trgu, Milka ih je pretvorila u socijalnu ambulantu gdje radi kao medicinska sestra volonterka. Vila na Hvaru postala je dom za predah obiteljskih njegovatelja. Novac koji ostaje ulaže u obrazovanje. Već je školovala 6 nećaka i nećakinja, sponzorira vrtić, održava mjesnu knjižnicu. Naučili ste me da novac koji ne kruži trune, kaže. Ponekad sjedeći na terasi, gledajući Savu kako teče u daljini, razmišljam o tome kako je rečenica izgovorena u trenutku pohlepe promijenila toliko života. Stari samo smetaju. Marko je bio djelomično u pravu. Stari doista smetaju pohlepi, nezahvalnosti, nedostatku ljubavi. I smetajući tim lošim osjećajima, pronašao sam pravu obitelj. Milka sada radi specijalizaciju iz gerijatrije. Želi se specijalizirati za njegu starijih osoba. Ima puno gospodina Stjepana koji trebaju pravu njegu, kaže. Marko ju je podržao, čak je pomogao platiti tečaj. Njegova transformacija bila je iskrena. Otkrio je da se prava baština ne mjeri u kunama, već u prenesenim vrijednostima. Prošli tjedan Lucija, sada diplomirana liječnica, dovela je zaručnika da me upozna. Ozbiljan mladić, specijalizant kardiologije. Tijekom večere pitao je o našoj posebnoj obitelji. Lucija je ponosno odgovorila: imamo najljepšu obitelj na svijetu. Moj djed je odabrao ljubav umjesto krvi i svi smo mi naučili iz toga. Milka je poslužila dezert, onu kremšnitu kakvu samo ona zna napraviti, i namignula mi. Te noći, prije spavanja, Milka je došla provjeriti moj krvni tlak, kao što čini svake večeri. Sve je u redu, gospodine Stjepane, živjet ćete još dugo. Držao sam njezinu ruku. Milka, moram vam nešto reći. Već sam razgovarao s Matićem. Kad odem, želim da pretvorite ovu kuću u dom za starije osobe. Ali drugačiji dom, gdje stari ne smetaju, gdje su u središtu svega. Stisnula mi je ruku. Zvat će se dom Stjepan i Ljubica i bit će dom s najviše ljubavi u cijelom Zagrebu. Marko je saznao za ideju i iznenađujuće htio je sudjelovati. Ponudio je usluge odvjetničkog ureda besplatno za pravni dio. Ana i Petra također su se mobilizirale. Ana bi se bavila administrativnim dijelom, Petra prikupljanjem sredstava. Obitelj koja se skoro raspala zbog pohlepe, ponovno se ujedinjavala kroz ljubav.
Projekt je već u tijeku. Milka je prošla tečajeve upravljanja ustanovama za starije osobe. Marko je dobio dozvole i licence. Ana je organizirala kampanju prikupljanja sredstava. Kuća pokraj bila je na prodaju, kupili smo je za proširenje. Uskoro, gdje danas živi jedan starac koji ne smeta, živjet će 20 staraca koji ne smetaju, zbrinuti s istom ljubavlju koju mi je Milka posvetila. Jučer je Marko donio konačne dokumente za moj potpis. Dok sam potpisivao, rekao je: "Tata, znate li koja je bila moja najveća baština?" Pogledao sam upitno. Bilo je to naučiti da se ljubav ne nasljeđuje, ona se zaslužuje. Milka je zaslužila ono što sam ja mislio da je moje po pravu i time me naučila da i ja to zaslužim. Potpisao sam zadnji papir. Dom Stjepan i Ljubica službeno je osnovan. Milka je ušla u sobu s kavom. Prvo je poslužila Marka, zatim mene. Sjela je s nama. 3 osobe koje je sudbina nevjerojatno spojila. Otac koji je otkrio kćer u brizi strankinje. Sin koji je naučio najtežu lekciju o obitelji. I jednostavna žena koja je svojom predanošću prepisala priču svih nas. Zagrebačko sunce ulazilo je kroz prozor, osvjetljavajući dnevni boravak gdje je sve počelo. Gdje sam jednog dana odlučio da stari koji smetaju zaslužuju više od nezahvalnosti. Gdje je Milka prihvatila odgovornost koju je pretvorila u blagoslov. Gdje je Marko naučio da se prava obitelj gradi prisutnošću, a ne krvnim vezama. Danas je petak. Marko će doći na večeru kao i uvijek. Milka priprema štrukle, sada njegovo omiljeno jelo. Lucija je nazvala da kaže da i ona dolazi, želi objaviti nešto. Ana stiže sutra iz Splita da finalizira detalje doma. Život se nastavlja pun značenja. Ponekad se pitam što bi se dogodilo da Marko nije rekao tu rečenicu na sudu. Vjerojatno bih izgubio sve nekome tko je u meni vidio samo hodajući sef. Ali rekao je. I rekavši da stari samo smetaju, dao mi je priliku da dokažem da stari, kad su poštovani i voljeni, mijenjaju živote. Milka sada ulazi u sobu noseći moje poslijepodnevne lijekove. Uzima svaku tabletu sa mnom, provjeravajući jesam li pravilno progutao. Zatim sjeda pokraj mene, kao što čini svaki dan u ovo vrijeme. Ostajemo u ugodnoj tišini, gledajući ulicu. Tišina koja govori više od svih riječi. Tišina koja priča priču o obitelji koja nije rođena iz krvi, već iz svakodnevnog izbora brinuti se i biti zbrinut. Telefon zvoni. To je Marko. Pita može li dovesti prijatelja na večeru, poduzetnika zainteresiranog za podršku domu. Milka uzima telefon i kaže da uvijek ima hrane za jednog više. Spušta slušalicu i gleda me. Vaša obitelj je lijepa, gospodine Stjepane. Ispravljam je, naša obitelj Milka. Naša obitelj. I tako, ovog zagrebačkog poslijepodneva dok Hrvatska vani raspravlja o nasljedstvima i pravima, ovdje u ovoj kući piše se drugačija priča. Priča gdje je okrutna rečenica postala najveći blagoslov. Gdje je kućna pomoćnica postala nasljednica. Gdje je pohlepan sin otkrio vrijednost ljubavi. I gdje je starac koji je smetao konačno pronašao svoje mjesto u svijetu. Ne kao teret, već kao os oko koje je prava obitelj naučila se okretati. Milka ustaje da nastavi pripreme večere, ali prvo ljubi moje čelo. Jednostavna, rutinska gesta, ali puna značenja. Ista gesta koju je činila Ljubica. Gesta nekoga tko brine jer voli, a ne jer mora. I ja, Stjepan Kovačić, sa 87 godina, otkrio sam da najveća baština koju možemo ostaviti nije kod bilježnika, već u srcima onih koje biramo voljeti i koji biraju voljeti nas za uzvrat. Što mislite? Je li Stjepan dobro postupio? Je li bilo pravedno dati sve Milki nakon načina na koji ga je sin tretirao? Napišite svoje mišljenje u komentarima. I ako vas je ova priča dirnula, molimo vas, pretplatite se na naš kanal i aktivirajte zvonce da ne propustite ni jednu od naših emotivnih priča. Podijelite ovaj video s nekim tko treba znati da prava obitelj nije uvijek ona krvna. Hvala vam što ste gledali.